Ja ne bih htio biti niti zvučati pretjerano dramatično, no međutim, poučeni lošim iskustvom mogu reći da Hrvatskoj može zaprijetiti vrlo ozbiljan, ja bih rekao, ne samo socijalni, ozbiljan socijalni problem, nego i problem koji dugoročno može značiti imati katastrofalne posljedice za hrvatsko gospodarstvo i to za više privrednih grana. Riječ je o Petrokemiji Kutina, iz koje dolazi, zapravo iz vlade Republike Hrvatske, dolaze posljednjih dana sve više upozoravajuće vijesti o tome da bi se proces proizvodnje u Petrokemiji mogao ugroziti činjenicom da se odbija ići u potpisivanje sporazuma sa turskim investitorom, grupom Yildirim, koja želi preuzeti 54% vlasništva od strane hrvatskih kompanija INE i PPD-a. Drama koja bi se u tom slučaju desila, ako proizvodnja brzo ne krene, bi mogla značiti socijalni i svaki drugi kolaps grada Kutine, grada čiji se proračun u jednoj trećini s 33% direktno puni iz Petrokemije, 50% vjerojatno i na posredan način, što bi to i kakve posljedice imalo za recimo Šibensku luku, za hrvatske željeznice, kada bi ta proizvodnja stala. Danas sam u prilici bio, evo i ovdje reći će i zašto, čovjek koji je na neki način i sinonim istinske i dugotrajne borbe za kutinsku Petrokemiju, gospodin Željko Klaus, velim sindikalni veteran. Očigledno su stvari došle dotle da se mora ili će se morati ubrzo, ukoliko se nastavi najava ove opstrukcije od strane vlade, mogla bi dovesti i do ozbiljnih socijalnih akcija. Mi smo kao klub pokrenuli određene aktivnosti, o čemu će reći nešto naše moje kolege, klub Socijaldemokrata, i mislimo da vremena za odgodu brzog postupanja nema i ukoliko se proizvodnja ne pokrene u idućih mjesec ili dva dana, stvari bi sa Petrokemijom mogle stajati prilično loše. Rješenja postoje, ono što mi tražimo od države je ili da se proizvodnja nastavi sa postojećim vlasnicima, ili da se uvede u priču investitor koji preuzima sve obveze ugovorne dosadašnjih suvlasnika, ili u konačnici, zašto ne i to reći, da država preuzme ponovno vlasništvo nad tom važnom, velikom kompanijom koja je temelj za ozbiljnu nekakvu poljoprivrednu proizvodnju. Rješenja postoje, nejasno je zašto opstrukcija ide od strane vlade i zašto ta najava od ministra Filipovića. To bi bilo svakako vrlo važno da se iziđe na vidjelo sa tom pričom, tko stoji iza toga, koji su razlozi i kakve bi posljedice mogle proisteći. Jučer su moje kolege rekle, kasno je kad se zatvori rafinerija, plakat za rafinerijom. Tamo je još uvijek tisuće ljudi koji rade, koji znaju svoj posao, koji su vrhunski profesionalci. Ako jednom ti ljudi odu odande, onda od Petrokemije više nema ništa. To je posljednja velika investicija u Republici Hrvatskoj koja je ugrožena direktno, ja bih rekao, nečinjenjem ove vlade. Evo, kolega Klaus.